bilo da je riječ o raznim plesnim vještinama. U ovome kraju, znači Zadarskog zaleđa, ili pak pokazivanju prirodnih ljepota naše države. Evo nas između Ličko-senjske županije i Primorsko-goranske županije. Politički kandidati za nadolazeće europske izbore prisutni su i u svakom kutku virtualnog svijeta. Čast izuzecima. Vidim da ste odlično informirali, potpuno ste u pravu. Potpuno ste u pravu. Nisam vam iskreno rečeno ni sad aktivan, ne? Ništa više nego što sam bio prije. To treba činiti češće. Bez obzira što ja osobno to ne, kako ste veli? Ne ažurirat. Ne ažuriram, ne administriram. Radimir Čačić nije još opčinjen društvenim mrežama, ali zato ostali znaju da su Facebooki, Twitteri i Instagrami ispravan put do mladih birača. Ja sam na društvenim mrežama aktivna cijelo vrijeme, bez obzira na izbore. To je mogućnost komuniciranja. Kad mi se čak neko javi i putem maila, ja uvijek osobno odgovaram na te mailove. Dosta sam prisutan na Facebooku, nešto manje na Twitteru, a za ostalo ćemo još vidjeti. Je li sami radite sve, odgovarate sami građanima ili imate nekog ko to čini u vaše ime? Ja uvijek sam odgovaram. Karlo Ressler pokazuje kako mu je bilo na ziplinu, ali i objavljuje fotografije iz srednje škole. Miro Bulj često veliča rodnu Zagoru, Anka Mrak se druži s biračima baš kao i Mostovci, ali i SDP-ovci. Tko se dobro snašao u virtualnim izazovima? Tu definitivno imamo moment Živog zida koji je već u kampanji od kad postoji i zapravo nikad nije popustio, dok imate s druge strane gospodina Resslera iz HDZ-a koji je to počeo raditi aktivno tek prije 2 tjedna. I zapravo tu postoji određeni razmjer između ekipe koja je već dobro uigrana i ekipa koja se tek zahuktava. Danas smo ovdje na Rabu, a već u nedjelju smo na Korčuli. Zagora me rodila. Problem je to što niko ne radi organizirano, kvalitetno, dugoročno. Svi rade to kratkoročno. Dakle, ovi izbori traju nešto manje od mjesec dana. Svi su krenuli tek sada u neku proaktivnu komunikaciju. Europski izbori su 26. svibnja, tako da se stigne i vruća kampanja na društvenim mrežama još dodatno i zakuhati.